najbezočnije i najperfidnije nasilje nad čovjekom pojedince. A ovo je najperfidnije i najbezočnije nasilje nad velikim dijelom onoga što se zove državotvorni Hrvat i državotvorno hrvatstvo. I mi se sa takvim rečim nismo pomirili. Dokaz je ovaj skup. Naš drugi sabor Hrvatske stranke prava je veći nego prvi sabor. To smo državotvorno sabor. Nevjerojatna je stvarnost da smo u tadašnjoj tamnici Jugoslaviji pod vladavinom Ivice Račana bili registrirani za 2 dana. 90. godine na obnoviteljskom saboru. A danas 95. godine u slobodnoj, suverenoj, kako voli Tuđman reći, Hrvatskoj, neovisnoj, demokratskoj, brišu iz registra političkih stranaka i stavljaju ilegalu. Nije li to dokaz nekog kontinuiteta? Kontinuiteta, odlučnosti i jedinstvenosti Hrvatske stranke prava, da ne bude ničija marioneta i da ustraje na ostvarenju onoga što nije pošlo za rukom niti današnje vlasti, a nije pošlo za rukom mnogima kroz stoljeća hrvatskog naroda. Uistinu mi se nećemo i ne smijemo zavarati kad nam kažu stvorena je slobodna, demokratska, neovisna, međunarodno priznata Republika Hrvatska. Mi znamo da ona tek treba biti stvorena. I da je to još daleko od onog ideala zbog koje su generacije hrvatskog naroda, generacije članova ove naše organizacije i drugih hrvatskih strana težili, o čemu su sanjali i zbog čega su i svoje živote dali. I mi znamo da taj ideal pravne države, slobodne, demokratske, nezavisne države Hrvatske, ujedinjenih hrvatskih zemalja, nije to sve. Nastavljaju je kontinuitet onih koji su tvrdili da Hrvatska država je ostvarena u Jugoslaviji. Nastavljaju kontinuitet onih koji tvrde sve suprotno od onog što mi danas vidimo. I zato je taj sukob nepomirljiv. Jer mi smo i za čiste račune, a i za Hrvatsku uistinu i slobodnu, i demokratsku, i pravnu državu Hrvatsku. Ali zato imamo sukob sa onim silama i snagama koji su do 90. godine grčevito držale Hrvatsku u okviru Jugoslavije. Držale bi i danas, budite uvjereni u to. Tuđman nikad ne bi napustio Jugoslaviju da nije Milošević krenuo u prekrajanje granica te takozvane federalne Jugoslavije. I da hrvatski narod nije rekao svoju riječ. Hrvatski narod je rekao svoju riječ nasuprot politike, usprkos politike koju je vodio Tuđman. Preuređenje Jugoslavije, konfederalne Jugoslavije na novim osnovama. Hrvatski narod je rekao svoje ne. Bilo kako Jugoslavije, bilo kako novo porobljavanju. Rekao je svoje da stvaranju vlastite države, napuštanju Jugoslavije, a ne novog povijesnog dogovora, ni sa Beogradom, niti sa kojekakvim tutorima te umjetne vještačke tvorevine. U nama pravašima, pored ove radosti što se nalazimo na drugom saboru, i velika je tuga kako zbog općenitih prilika, bijede i poniženja naše domovine, tako i zbog gubitka mnogih
dragih nam suboraca i istomišljenika, stranačkih kolega i časnih domoljuba, što nas sve zajedno navadi da u ponosu i radosti budemo smjerni i odgovorni prema onome što je nama, živim pravašima, ostavljamo zadatak učiniti u ovim teškim okolnostima. Na ovom drugom po redu Saboru sagledati ćemo gdje je naša stranka, kakva je i koliko, kako smo uspjeli ostvarivati njena temeljna načela. Ali dok to budemo činili, budimo cijelo vrijeme svjesni da odgovaramo na jedan od najvećih izazova pred kojim se Hrvatska stranka prava našla u svojoj dugoj i purnoj povijesti. A to je pitanje naših vanjskih legitimiteta i problem gotovo potpuno ilegalnih uvjeta rada u koje smo gurnuti protiv svoje volje. Aktualni režim, kao što velika većina od vas dobro zna, u svojoj kampanji uništavanja ideje i programa naše stranke instalira lažno vodstvo i lažne zastupnike stranke koji se pojavljaju danas u javnosti, ali kao amisari vladajuće HDZ-ovske politike. Na početku vam želim reći, mi možemo ovdje odlučiti na temelju već znanih iskustava koje ima i sam dr. Ante Starčević pred kraj svoga života, krenuti ili u drugačiju institucionalizaciji naše stranačke ideje, ili ostati dosljedni i uporni na putu poslovnog trnja. A što god ovdje odlučili, neka to bude naša odluka, donijeta na demokratski parlamentaran način. To će biti najbolji odgovor hrvatskim totalitaristima i reakcionarima koji su danas na vlasti. Želio bih se vratiti na prvi sabor stranke. Kratko oslikati ovo burno razdoblje, sada već povijesti i naše stranke i same Hrvatske. U materijalima za sabor tiskali smo kronologiju zbivanja od prošlog sabora. Ja ću pokušati poentirati samo najbitnije procese i podatke. Nakon prvog općeg sabora Hrvatske stranke prava, vlast je osjetila da naša stranka jača, da im dakša u vrat i da će ga neminovno kao državotvorna i slobodoljubiva politička snaga preteći, a možda i zamijeniti na slobodnim izborima. Režim to nije želio dopustiti, pa makar se služio sredstvima iz arsenala autokracije i nedemokracije. Vrlo brzo su nas pravaši pred svijetom i domovinskom javnosti počeli ocrnjivati kao ko zna kakve ekstremiste, fašiste, avanturiste i stranku vrlo opasnih namjera. Kako je jačala naša kritika režima koju smo jasno započeli iskazivati, vrlo brzo nakon njihove instalacije na vlasti, kad su počeli zgrtati luksus i blaga, umjesto da se bave stvaranjem nezavisne Hrvatske. Tako je jačala i njihova represija. Duboko smo uvjereni da se aktualni predsjednik uplašio stranke prava i same istine, a strah mu bio toliki da i danas nije prestao.